Mi smo petak imali sjednicu kolegija, na kolegiju dogovorili da radimo ovako. U odnosu na prošlu sjednicu koja je u sve poteškoće, s obzirom da je nas 98 koja je uspješno završena, htjeli smo da unaprijedimo rad i da imamo više zastupnika ovdje, odnosno da bude trećina zastupnika ovdje. U međuvremenu smo tražili ponovo, jednom smo već tražili prostor Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, nije nam dozvoljeno. Ponovo smo kontaktirali za plavu salu koja bi omogućila prisustvo svih zastupnika. Ponovo nam to nisu dozvolili. Mi evo i ovom prilikom javno izražavamo protest. Dakle, to je prostor kojim država upravlja. Mi smo državna institucija, parlament federacije u ovim okolnostima. Po našem mišljenju logično je da se stavi na raspolaganje adekvatan objekat da parlament može normalno zasjedati. Pokušali smo sve učiniti da nađemo prostor koji je adekvatan da zastupnici budu prisutni fizički tu. Međutim, evo, nije to bilo moguće iz ovih razloga. Usaglasili smo na kolegiju da zasjedamo ovako i evo, bilo je tu politikanstvo od strane kolege Mašića, izjava da neko želi da opstruira zasjedanje. Sve ovo što smo iznijeli, evo, ja mislim da ste se mogli uvjeriti da to nije bila namjera. I u konačnici, zbog ovih tehničkih problema, tema je vrlo bitna, vrlo aktuelna. Dogovorili smo se da nađemo adekvatan prostor do ponedjeljka i da sve zastupnike pozovemo. Evo, sutra prema izjavi premijera koje smo mogli čuti u pauzi će biti ukinuto ovo stanje nesreće, tako da mi više nemamo ni mogućnost da radimo online, tako da ćemo u ovim novim okolnostima tražiti načina da radimo uz prisustvo svih zastupnika. Pa dakle, to je tema sjednice. Dakle, to je tema sjednice i vidjeli ste kako je definisana tačka dnevnog reda. Dakle, izvještaj o radu kriznog štaba koji uključuje i sve ove sporne nabavke o kojima javnost raspravlja zadnjih nekoliko sedmica.